600 Karlovčana dočekalo je Dejana Lovrena. U ovom trenutku on upravo odlazi od navijača. Dočekalo je, dakle, kao što sam rekla, 600 Karlovčana. U rukama su imali lopte, majice, zastave. Nažalost, Dejan Lovren nije uspio svaku od njih potpisati, ali se trudio. Svojim je Karlovčanima, publici, poručio da nikada ne smiju odustati i da se trebaju potruditi za svoj cilj, te će ga samo tako i ostvariti. On je zato pravi primjer. Naime, Dejan Lovren nije rođeni Karlovčanin, on je ovdje došao kao osnovnoškolac, kao prognanik iz susjedne Bosne i Hercegovine. Odmah se učlanio u nogometni klub Karlovac. Tu je trenirao svaki dan. Malo prije sam se čula s njegovim trenerom iz toga kluba koji je rekao da se odmah vidjelo da je drugačiji od drugih, da se taj dječak posebno trudi, da ima loptu i kad je trening i kad nije trening. Ubrzo nakon toga, nakon završetka osnovne škole, prepoznali su ga Dinamovi kadeti, te bak privukli sebi. Međutim, Dejan Lovren i dalje ostao u srcu Karlovčanin, što je poručio danas ovim okupljenim ljudima koji su došli u velikome broju. Trenutak od kad smo vidjeli po novinama, po medijima da se stvara to zajedništvo u Hrvatskoj, mi smo shvatili da gori Hrvatska i jednostavno ovo ne smijemo zaboraviti. Moramo nešto definitivno naučiti od ovoga, ali svi zajedno kao društvo, da se može kroz rad, poštenje doći do velikih stvari. Nebitno koliko smo mali, do svega, ako vjeruješ u to, jednostavno možemo napraviti. Doček iza Mateja Kovačića.